Evo nas u još jednom nastavku serijala Zajedno kroz Bull. Ova epizoda je posebna, otkriću vam to kroz koji trenutak zašto, a ako ste prvi put ovdje, ne zaboravite obratiti pozornost na cijelu playlistu koja je itekako aktualna, te vjerujem da iz svake epizode možete naučiti nešto novo. Pa otkud sad naslov Ovo su zadnji trzaji, kraj Bulla, a serijal Zajedno kroz Bull? Idemo to objasniti. Rekao sam da je ova epizoda posebna, a to je zato jer ste vi pomogli u njenom kreiranju. Nedavno smo napravili sljedeću anketu gdje sam vas zamolio za mišljenje o trenutnoj situaciji na tržištu kriptovaluta. Ja vam se još jednom od srca zahvaljujem što ste glasali, ni manje ni više nego vas 463. Nikad nismo došli do te brojke, svaka vam čast. Kao što sam već nekoliko puta spomenuo, nema pogrešnog odgovora, no budući da je samo 7% vas odabralo ovo su zadnji trzaji, uskoro idemo još dolje, vama u čast sam nazvao ovaj video. Znate zašto? Iako smo rekli da se na tržištu ne radi o tome tko je u pravu ili u krivu, već da je bitno prilagoditi se situaciji, no hrabrost je biti u manjini. Iako to nije moje mišljenje da je kraj, reći ću vam koje su 3 točke, možemo reći glavne, da promijenim mišljenje. Prvo su tradicionalna američka tržišta, konkretno ja ću ovdje spomenuti S&P 500 indeks, gdje ako cijena padne ispod 4800, što je vrh prethodnog bula, što sam isto spomenuo u nedavnom videu, ispod toga, dakle, ako zaključi cijenu i ona postane novi otpor, to će biti prvi znak. Osim što je to bivši all time high, ujedno i kad povučemo Fibonacci od dna prema vrhu, dođemo na 0.236. Druga dva signala se nalaze na chartu Bitcoina. Prvi je ako padnemo ispod 21 EMA na tjednom prikazu, dakle 21 eksponencijalna prosječna pomična cijena, ovdje označena ljubičastom linijom, i onda istu testiramo odozdola, gdje nam ona postaje otpor, to je drugi znak slabosti. Trenutno je ona na oko 56.500 i pogledajte kako smo ju lijepo testirali odozgora. Treći signal je da izgubimo između 48.000 i 50.000 za cijenu Bitcoina, što predstavlja izuzetno važnu podršku od prošlog bula i naravno 50.000 kao važna psihološka granica. Ukoliko se 2 od 3 ova signala aktiviraju, ja ću promijeniti stav i reći da ovo nije nikako dobro i velika je vjerojatnost da se bliži kraj. Dakle, ovo su moji ključni signali kod kojih bi promijenio mišljenje, a do daljnjega vjerujem u rast cijene. Što se tiče ova dva najzastupljenija odgovora, meni osobno djeluje da bi moglo doći do neke kombinacije ta dva odgovora, što ste vidjeli i prema nekim mojim videima. Kao što sam spomenuo, nema pogrešnog odgovora, na nama je da ostanemo otvorena uma, a ne da zaglibimo kao što su neki dobar dio bula pričali da je bear i stalno tražili razloge zašto su oni u pravu. Što se tiče ovog odgovora za altcoin sezonu, djelomično se slažem da opet kreće nova runda altcoina, ali još ne očekujem ono što se kaže everything season ili sezona svega. Dakle, Bitcoin dominacija ide baš nekako u smjeru kako smo očekivali, a da ne ostane na priči, idemo vidjeti iz videa za članove snimljenog 7.4. Po meni neki nazovimo najgori trenutno scenarij što bi eventualno možda vidjeli za Bitcoin dominaciju, i mislim da od toga više ne bi išli, je ako ovdje povučemo, ovdje sad crvena ova isprekidana linija, dakle ovdje imamo dosta jaki otpor za Bitcoin dominaciju, tako da po meni maksimalno bi možda skočili do 57% i nakon toga počeli polako popuštati. Kao što možete vidjeti, ova crvena isprekidana linija nastala u spomenutom videu još uvijek je na istom mjestu.
krenuli su najviše oni jači altovi, dok oni slabiji rastu opet laganim tempom. Ne zaboravite da imamo jaku podršku na Bitcoin dominaciji oko 48,7 koja se gradila preko 2 godine. No da dođemo do nje i testiramo, to bi itekako već bio veliki posao. Kao što znate, ja sam još uvijek bullish i da je po meni ovo bila jedna zdrava korekcija. No htio sam sa vama prokomentirati u kojem momentu ću se predomisliti, odnosno što će me pozvati na oprez. Isto tako ne očekujem altcoin sezonu kao everything season ili sezona svega, ono da skače sve u nedogled kao ono pred sam kraj bula, ali da veći dio raste brže od Bitcoina, da. Kao što i sami znate, ja mogu biti potpuno u krivu i ovo nisu financijski savjeti. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, provjerite u opisu videa kako još možete podržati kanal. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!